Management Workshop je organiziran u suradnji IPA Hrvatske i Jankru Croatia, a cilj samog projekta je promocija područja upravljanja projektima kao i dijeljenje znanja i iskustva. Drago mi je da smo se napokon okupili uživo, na jednom mjestu okupili mlade, ali i nešto iskusnije voditelje projekata. Ono što po mom osobnom mišljenju iskreno nedostaje našem društvu, našim pogotovo mladim ljudima na čim bi i daljnji razvoj društva trebao opstati je jedno projektno i programsko razmišljanje, da shvate da više inicijativa, različitih industrija, različitih poslova, zapravo svi skupa zajedno treba imati nekog smisla. Zato mislim da ovakve radionice i ovakvi alati, ovakve metode, ovakvi pristupi rješavanju društvenih problema, ono što mi zapravo to i radimo, izrazito bitno i donosi veliki benefit. Također vrlo sam zahvalna našim predavačima što su se odazvali na naš poziv i prepoznali vrijednost same radionice i nadam se da ćemo nastaviti u ovom, ako ne u boljem tonu i narednih godina.